Pokrenite program, izaberite novi fail, veličinu papira postavite na A4. Uzmite alatku za unos teksta i možete unijeti svoje ime. Ili neki drugi tekst. Ali neka sva slova budu velika. Za font ću izabrati Arial Black. Povećajte veličinu teksta tako što dovedete pokazivač miša na jedan od uglova. Promijenit ću boju teksta. Desnim klikom ću kliknuti na neku drugu boju, na crnu. To će odrediti boju ivice ovoga teksta, a klikom lijevim tasterom miša određuje se unutrašnja boja teksta. Označit ću ovaj tekst i zatim ću uzeti alatku Eraser Tool. Veličinu omjera ovoga ove alatke možete postaviti u meniju. Ovdje je meni postavljeno na 2,85 mm, ostavit ću tako. I sada proći ću po tekstu, napraviti proizvoljno brisanje teksta tako da ću dobiti neki određeni efekt. Eto, to je to. Snimite vježbu. Ova vježba je